Poštovani gledatelji, vrijeme je za vijesti televizije Jadran u kojima izdvajamo sljedeće. USKOK odbacio kaznenu prijavu podnesenu protiv čelnika Mosta, potpredsjednika tehničke vlade i bivšeg gradonačelnika Metkovića Bože Petrova. U gradu Visu i u Viškom akvatoriju u prisustvu visokih dužnosnika svečano obilježena 150. obljetnica Viškog boja. Sinoć svečano uz vatromet otvoreno 6. kvalifikacijsko međunarodno nadmetanje u ribolovu na velike trofeje Big Game Komiža 2016. Općinski sud u Splitu donio presudu po kojoj je Jure Šundov dužan gradskoj tvrtki Čistoća vratiti 62.500 kuna. USKOK je odbacio kaznenu prijavu koju je protiv čelnika Mosta, potpredsjednika tehničke vlade i bivšeg metkovskog gradonačelnika Bože Petrova podnio Stipe Gabrić Jambo, njegov prethodnik na dužnosti metkovskog gradonačelnika. Nakon zaprimanja kaznene prijave Stipe Gabrića protiv Bože Petrova zbog kaznenog djela zlouporabe položaja i ovlasti, USKOK je proveo izvide kojima nisu utvrđeni elementi kaznenog djela, izvijestilo je tako Državno odvjetništvo na svojoj internetskoj stranici. Gabrić je USKOK-u podnio kaznenu prijavu protiv Petrova u kojoj je naveo da je Petrov kao gradonačelnik Metkovića u nekoliko slučajeva zloupotrijebio svoj položaj, čime je Metković znatno materijalno oštećen. USKOK je proveo izvide tijekom kojih je pribavio cjelokupnu relevantnu dokumentaciju koja se odnosi na predmetne slučajeve. Provedenim izvidima utvrđeno je kako Božo Petrov svojim postupanjem nije ostvario obilježja prijavljenog kaznenog djela, a niti nekog drugog kaznenog djela koji se progoni po službenoj dužnosti. Slijedom navedenog, USKOK je donio rješenje o odbačaju kaznene prijave, pojasnili su u USKOK-u. A u gradu Visu i u Viškom akvatoriju jučer je održana svečanost obilježavanja 150. obljetnice Viškog boja. Svečanost je uveličana nastupom gradske glazbe Vis i sudjelovanjem austrijskih povijesnih postrojbi. Na gradskom groblju na Prilovu održana je komemoracija i polaganje vijenaca. Tom prilikom ministar obrane Josip Buljević istaknuo je kako je Viška bitka dio našeg identiteta i naše tradicije. Povijesni trenuci koji su se u ovom akvatoriju dogodili prije 150 godina nose poruku da jedino mirom i razumijevanjem možemo graditi društvo blagostanja. Nakon te bitke je postalo sigurno da će Dalmacija postati Hrvatska. Međutim, to je naš nacionalni kontekst. Međutim, ja ovu bitku gledam i u europskom kontekstu. Svi poginuli u ovoj bitci su bili Evropljani. I to je ono što je tragično i govori o apsurdnosti žrtava i ratova na našem kontinentu. Zbog toga ovdje mi je drago što imamo predstavnike i Austrije, i Italije, i Slovenije, i niza drugih zemalja. Svi smo danas tu zajedno kao prijatelji i svi zajedno smo tu da gradimo zajednički europski identitet. I zbog toga sam tu i zbog toga bih želio da ova komemoracija traje još godinama. Viceadmiral Ante Urlić, izaslanik ministra branitelja, izrazio je želju da se nastavi njegovati ova slavna povijesna pomorska tradicija Ujedinjene Europe. S hrvatske i austro-ugarske strane sudjelovalo je 500 mornara i ostalih naroda. Nakon pobjede cijela Dalmacija je slavila. To je nakon Trafalgarske bitke bila najveća bitka u Europi. Pokroviteljica svečanosti je i predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Oluja oslobodila Dalmaciju, Viška bitka je 150 godina prije također oslobodila Dalmaciju. Ona je duboko upisana u identitet hrvatskog čovjeka sa juga. Ona je se živjela, moj djeda se još sjećao ljudi koji su sudjelovali u toj bitci. I vrlo je lijepo vidjeti veliki broj ljudi, pogotovo mladih ljudi koji taj identitet osjećaju, povezani su s njime i mogu samo kazati da je današnja veličanstvena, uistinu dostojanstvena svečanost donijela još jednu novu dimenziju, dimenziju mira, prijateljstva, suradnje i pomirenja. Viški gradonačelnik Ivo Radica ističe kako je Vis kroz povijest bio važna geostrateška točka, pa iz Viške bitke možemo puno naučiti kako bismo u zajedničkoj državi kao što je Europska unija mogli živjeti u miru. Meni je drago da od Domovinskog rata na ovamo više nismo toliko važni u tom, ja bih rekao, geostrateško-vojnoj poziciji, nego smo sad više za ovaj nautički turizam i da je konačno Vis, ja bih rekao, počeo disati punim plućima.
Tibor von Pastori, zapovjednik vojnog ureda iz Beča za povijesne postrojbe, istaknuo je kako su prije 25 godina došli na Vis obilježiti ovu bitku i nakon toga dolaze svakih 5 godina. Predstavnik talijanske ratne mornarice Francesco Rossi smatra kako je Jadransko more u povijesti uvijek bilo područje bitaka, a danas je simbol ujedinjenja i povezanosti. U župnoj crkvi Gospe od Spilica služena je misa zadušnica koju je predvodio monsignor Slobodan Štambuk, biskup Hvarsko-Bračko-Viški. Dva broda Hrvatske ratne mornarice su zvanicima su potom isplovila u Viški akvatorij, gdje su na prostoru Viškog boja i zaslanstva položila vijence. Tada u mornarici Austro-Ugarske bili su brojni naši Hrvati, mornari od Istre, ovdje preko Dalmacije do Boke Kotorske, isto tako i naši Hrvati iz Bosne i Hercegovine i druge narode iz ondašnje monarhije. Evo, vidimo danas, znači ove države su, ne samo što smo susjedi, smo prije svega i dobri prijatelji i s Republikom Italijom, s Republikom Austrijom i sa svim našim susjedima. Izvukli smo, mislim, te povijesne pouke iz tih zaista tragičnih ratova i danas evo, u Europskoj uniji surađujemo, radimo i gradimo jedan bolji svijet. Pomorska bitka kod Visa u kojoj su se sukobile mornarice Habsburške monarhije i Kraljevine Italije dogodila se 20. srpnja 1866. u Viškom kanalu. Bitka koja je bila dio Austro-Pruskog rata završila je pobjedom Habsburške mornarice. Bila je to jedna od zadnjih bitaka u kojoj se kao ratnu taktiku koristilo probijanje broda kljunom. Prema pričama Višana, za vrijeme bitke usred ljeta bilo je i veliko nevrijeme, što je također doprinijelo pobjedi Habsburške mornarice. Župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja svečano je sinoć uz vatromet otvorio 6. kvalifikacijsko međunarodno nadmetanje u ribolovu na velike trofeje Big Game Komiža 2016. Na pozornici podnokomiške utvrde komune uz župana koji je posadama njih 40 iz desetak zemalja poželio mirno more i veliku tunu na palubi, pozdravio je Big Game ribolovce i izbornik hrvatske reprezentacije Boris Županović, ujedno i predsjednik splitskog kluba Big Game Croatia, organizatora ove sportsko-turističke manifestacije. Naime, upravo na ovom ribolovu, i to tijekom 3 ribolovna dana, Big Gameaši će osim trofejnog ulova pokušati uloviti i vizu za odlazak na svjetsko prvenstvo koje se održava dogodine u Kostarici. Ali vratimo se mi na Komižu koja je gradiš s dugom ribarskom tradicijom što se odražava u njezinom izgledu i toplini mještana. No bez obzira na svoju tradiciju nije Komiža otprije bila tako poznata. Ali danas nakon 6 godina ja mislim da u Hrvatskoj, da postavite, pa čak u Europi, pogotovo u krugovima ribolovaca i svijeta, da postavite samo pitanje nekome znate li gdje je Komiža, Big Game, svak će vam odgovoriti. Tako da mislim da je polučen dosta dobar rezultat u tom dijelu turističkom koji je cilj kao ove manifestacije kao broj 1. Znači prezentirati naše more, prezentirati našu državu i napraviti nešto na svjetskom nivou što može se parirati i mnogo, mnogo jačim destinacijama, bar do sada, sad više ne smatram da su jače. Ekspanzija polako, Big Game je prisutna diljem Jadrana, vi ste i ujedno izbornik. Da, ja sam hrvatski izbornik i ove godine hrvatska reprezentacija, ja vodim u Meksiko i sad ste me posjetili na jedan detalj. Ja sam bio prošle godine u Angoli i jel mi vjerujete, u Angoli smo se takli teme Big Game-a i da su ljudi koji su bili u Angoli, bilo je tu cijelog svijeta, znači sve reprezentacije, da veliki dio njih je čuo za Komižu. Baš ta priča me dodatno veselila. A ove godine se pripremamo i svi ovi ovdje, moji reprezentativci su sada na natjecanju, tako da i ovo je jedna vrsta treninga za njih, tako da bi se pripremili za 11. mjesec kad idemo u Meksiko, Acapulco, na prvenstvo svijeta. Manifestacijom je oduševljen i splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja, koji je uz vatromet svečano otvorio Big Game Fishing nadmetanje. Sigurno da kroz to ribarstvo i ovu večerašnju manifestaciju popularizira se hrvatski turizam, naša destinacija ovdje, i sigurno da te lijepe slike otiđu, obiđu Europu i svijet i da na jedan način druge motivira da nas posjete. Big Game Fishingom oduševljen je i legendarni košarkaš žutih, sada u stručnom timu izraelskog Makabija, Nikola Vujčić, koji se zakačio na ovu vrstu ribolova pa je na palubi svog broda već imao povelike tune. Osim ovog dvometraša, u ribolov sljedeća 3 dana će još jedan majstor od Zicera, Toni Kukoč, ali i bivši vrhunski nogometaš Hrvoje Vejić, kao i otac našeg tenisača Gorana, Srđan Ivanišević.
Sve njih, i sportaše, ali i mnoge menadžere, poslovnjake, veže ljubav za ovim adrenalinskim ribolovom, a mirno more u sljedeća tri dana poželjela im je i gradonačelnica Komiže Tonka Ivčević te Jenko Franceski iz Ministarstva poljoprivrede, Uprave ribarstva. A sve se odvija i pod pokroviteljstvom predsjednice države Kolinde Grabar-Kitarović. Uz ribolov, Big Game Komiža 2016. nudi i odličnu zabavu na kopnu, pa je nakon svečanog otvorenja Komižana i njihove goste zabavljao Luka Nižetić. Za večeras je zakazan nastup klapa, no ne onih dalmatinskih, već će to biti pravo iznenađenje za okupljene, dok će u petak pozornicom zavladati magazin, a u subotu DJ Kameni. Općinski sud u Splitu donio je presudu po kojoj je aktualni HGS-ov gradski vijećnik i bivši dogradonačelnik Jure Šundov dužan gradskoj tvrtki Čistoća vratiti 62.500 kuna i to s kamatom koja teče od 2011. godine, a ako presuda općinskog suda postane pravomoćna, on će to morati i učiniti. Riječ je o naknadi koju je Šundov nezakonito primao kao predsjednik skupštine tog komunalnog poduzeća. Gradska tvrtka u tužbi je tvrdila da je Šundov nezakonito primao naknadu i to temeljem odluke gradskog poglavarstva od 2. srpnja 2004. odluke gradskog vijeća iz 2013. godine, dok je dopisom aktualnog gradonačelnika Ive Baldasara od 2014. naloženo da lokalni dužnosnici nemaju pravo na naknadu za rad u tijelima komunalnih poduzeća. U tužbi se tvrdilo i da je Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa 10. lipnja 2014. odlučilo kako je Šundov primanjem navedenih naknada povrijedio Zakon o sprječavanju sukoba interesa, te mu izrečena sankcija obustave dijela neto mjesečne plaće u ukupnom iznosu od 30.000 kuna. Ovdje se radi o stjecanju bez osnove, budući da je tuženik sva svoja primanja ostvario temeljem odluka grada koje nisu bile pravno utemeljene, kao što proizlazi iz odluke Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Gradonačelnik je tuženiku uputio dopis kojim traži povrat uplaćenih naknada uvećan za propisanu kamatu, što je tuženik odbio. Naveli su u Čistoći, koja je od Šundova uz glavnicu tražila da vrati nešto malo više od 70.000 kuna. Nekadašnji dogradonačelnik odgovorio je sudu da je njegova naknada utemeljena na gradskim pravnim aktima koji su bili na snazi u tom razdoblju, a čije važenje je nastavljeno i nakon prestanka njegova mandata. U Omišu je održana 18. sjednica Gradskog vijeća grada Omiša. Na dnevnom redu raspravljalo se o 19 točaka dnevnog reda, a na sjednici su usvojeni i brojni prijedlozi o izmjenama i dopunama prostornih planova brojnih predjela u gradu Omišu. Na 18. sjednici Gradskog vijeća raspravljalo se o 19 točaka dnevnog reda. Neke od njih bile su prijedlozi odluka o izmjeni dopuni odluka o donošenju urbanističkog plana uređenja Punte, Marušići, Rivnjak, Čelina i Mimice. Današnja sjednica je bila jedna sjednica sa velikim brojem točaka, uglavnom tehničkih, ali su išli iznenađujuće brzo. Mislim da su gradske službe kvalitetno to pripremile, a i veliki broj zainteresirani ljudi da se baš ovi urbanistički planovi usklade, kao što su Čelina, Marušići, Mlija Borak, Mimice, Ribnjak. I to je ono što treba ljudima, to je najveći broj ljudi smješten i uređenje tih prostora, plansko uređenje je bila preka potreba sve ove godine. Evo sad to polako privodimo kraju. Od vijećničkih upita izdvajamo problem kod upisa djece u dječje vrtiće. Redovni studenti trebali bi imati jednaka prava prilikom bodovanja i upisa. Mi isto smatramo, ne znam kako je to bilo usklađeno prije, ali redovni studenti stvarno su ljudi koji su stvarno na svojim studijima gotovo cijelo radno vrijeme i ne bi trebalo biti nikakve razlike u bodovanju zaposlenog čovjeka i redovnog studenta. To je jedna nepravda koja će sigurno ispraviti brzo. Brojnim novim projektima, kao što je mogućnost gradnje nove cestovne mreže i projekt realiziranja pješačkog mosta, bili bi od iznimne važnosti za grad. Također je do sada već napravljen velik posao prilikom uređenja i pripremanja za turističku sezonu. Mi smo grad koji je stiješnjim planinama. To nam daje ljepotu, ekskluzivnost, ali zato su prometnice jako zagušene. Na ovaj način pokušavamo i uspjećemo sigurno malo smanjiti rasterećenje postići rasterećenje sa ovih glavnih prometnih pravaca i bit će sigurnije. I što se tiče vrtića, tu ima još par dobrih vijesti, a ne samo ova, nego vrtić Kućić je gotov, bit će 25.8. svečano otvaranje, a 1.9. će primiti svoju prvu djecu,
kojih već ima dovoljno. Dovoljno i bit će ih i više sigurno i mi se nadamo da će biti još više. A što se tiče vrtića Rimljak, radovi će početi već u rujnu i do sljedeće godine upisne će biti svi gotovi. Recimo plaža je prekrasno uređena, nasuti pjesak, ali je bitno promijenjena vizura i na neki način dobili smo jedan potpuno novi kvalitet. To stvarno pozivam do one koji nisu bili da dođu vidjeti, to više nije ista plaža. A dvorana je gotova, to treba biti gotovo. Prometnice na priku će se graditi uskoro. Već je riješena javna nabava i planovi usklađenje. Što se tiče vodoopskrba ide svojim tokom, velikom brzinom. Ja mislim, tu nema nikakvih zastoja, voda je prioritet nama apsolutno. Mi ćemo nastaviti u tom pravcu. Ova sjednica gradskog vijeća svojevrstan je rezime svih započetih poslova koji zahtijevaju promjene kako bi bili uspješno realizirani. Iako je dosta toga učinjeno, pred vijećnicima je mnogo posla kojeg treba obaviti u nastojanju da Omiš bude grad sa svim potrebnim preduvjetima za kvalitetan život. U moru kulturno-zabavnih manifestacija diljem Makarske rivijere popratili smo jedan sportski spektakl koji je izazvao veliku pozornost kako lokalnih, tako i nacionalnih medija. Usprkos jakoj buri koja je puhala čitav dan u Drveniku je prošle subote pred više od 700 gledatelja uspješno održan prijateljski boksački turnir na kojem su nastupile reprezentacije Njemačke, Slovenije i Hrvatske. Boksački spektakl koji je po prvi put održan u Drveniku započeo je pozdravnim govorom načelnika općine grada Cive Kosovića. Osim općine, u organizaciju sportskog spektakla uključila se i turistička zajednica Drvenik s prvim čovjekom Matkom Burićem. Pa evo, turistička zajednica Drvenik se trudi biti posebna iz razloga što smatramo da imamo dosta raditi, naravno da privučemo još više klijentele. Jako dobro nam ide, međutim evo i ovakvi spektakli su dokaz da jako dobro radimo i nadamo se da će sljedećih godina biti sve više i više Drvenik poznat u okvirima Hrvatske i turističke promidžbe Republike Hrvatske. Svoj obol ovom prijateljskom natjecanju dao je i Hrvatski boksački savez na čijem je čelu gospodin Bono Bošnjak. Nismo prvi put ovdje, ali prvi put boksamo i nadamo se da će svake godine se održavati ovaj tradicionalni turnir na području Makarske rivijere. Ovo je veliki pomak što se tiče boksa i hrvatskog turizma, s obzirom da smo dobili reprezentacije Slovenije, Njemačke, Hrvatske i Češke. Dakle, budućnost boksa u Hrvatskoj je zaista na visokoj razini, a što se tiče boksa, sigurno će naši gledalci u sljedećem periodu moći zaista da uživaju u dosta dobrim borbama. Postoji mogućnost, što sigurno znamo, iduće godine u Gracu, 2018. smo u Makarskoj. Na prijateljskom turniru sudjelovalo je 18 boksača, a nakon dvosatnog borilačkog spektakla najboljim je proglašen Hrvat Luka Vuksan. Odlična organizacija i vrhunske borbe još su jedan pokazatelj kako općina Drvenik širi svoju turističku ponudu i iz godine u godinu ide korak dalje na radost svojih mještana i gostiju. Baka Pera Lučkov, rođena davne 1914. godine u Poličkim Kostanjama, danas je proslavila 102. rođendan u Domu za starije i nemoćne osobe u Vukovarskoj ulici u Splitu. U Splitskom domu za starije i nemoćne osobe jedna od rijetkih sretnica Pera Lučkov, rođena 21. srpnja 1914. godine u kraju Poljičke Judite Mile Gojsalić u Kostanjama, proslavila je 102. rođendan. Teško je zamisliti što znači roditi se prije više od 100 godina, preživjeti tri rata i još uvijek održati vitalnost. Uz tortu, pjenušac, svijeće, čestitke i pljesak, oko uzbuđene slavljenice okupili su se brojni uzvanici, a svi s jednom željom, a to je da je zdravlje još posluži i da s njom zajedno proslave još puno rođendana. Koja je tajna njezine dugovječnosti, otkrila nam je slavljenica. Pazila sam se puno ni masne hrane i slane, ne smije se ni soli mnogo. Ne može bez soli, ali čuva se i sol umjereno. I to tako, zato sam ja ni doživila. A doktora sam ja poslušala, ne budeš se paziti. Neće ti proći, pa ćeš vidjeti kako ćeš se mučiti. Nasmijana, ali ovim godinama na izgled moderna baka Pera, osim što pazi na svoju prehranu, svakog dana voli popiti i čašicu dobroga vina.
Kao jako mlada cura sa svojih 14 godina napustila je Kostanj i otišla živjeti u splitski geto, gdje je godinama radila kao prodavačica voća i povrća. Suprug Ivica bio je stariji od nje 10 godina, ali umro je sa svojih 68. Djece nisu imali, ali zato im je brak uvijek bio skladan. Njezini nećaci kažu da je cijeli život vrlo pedantna, da pazi na sebe, živi vrlo skromno i umjereno. Evo što su joj poželjeli i što im je rekla. Jednom je radosno da je tu i da je među nama, a drugo fali mi ta njena divna generacija koja se ne ponavlja, imam osjećaj. Te vrijednosti nekako izumiru, to je zaista šteta. Pa se mi pita kako bi bilo da ja uvatim te njezine godine. Stipe, nemoj puno radit. Trebaš, ne smiješ se napit, ali trebaš uvijek malo popit bevande, drugačije to je što sam ja u svom životu radila i... I želim ti da uvatiš moje godine. Hvala, teta. Ovaj lijepi događaj sa bakom Perom uveličala je Splitsko-dalmatinska županija kao osnivač i vlasnik ovoga doma, te ravnatelj doma Ivan Škaričić, koji je otvorio šampanjac i baki Peri poželio dobro zdravlje na ovaj zbilja veliki dan. Na svaki način nastojimo održati i koliko možemo podići standard ovih naših korisnika, a da u tome uspijevamo, ja bih rekla, evo najbolji dokaz baka, naša Pera od 102 godine. Da se opet do godine tu nađemo, evo, to je najjednostavnije rečeno i najbolje. Osim što je vitalna i zdravoga uma, iz prve ruke od bake Pere možete saznati sve o aktualnim zbivanjima, ljubavi, braku i odgoju. A uz dobre želje rođendan su joj čestitali njezini prijatelji iz doma koji su joj ovom prigodom i zapjevali. Na Gospinom otoku pred brojnom publikom glumica Andrijana Vicković zabavila je djecu i odrasle. Na interaktivan način, koristeći se svojom iznimnom glumačkom vještinom, uvela je djecu u svijet bajki. Već dugi niz godina glumica Andrijana Vicković uveseljava najmlađe pričanjem poznatih bajki. Na zanimljiv način animira djecu kako bi ih zainteresirala da svojim sudjelovanjem ožive likove iz bajke. Djeca su tako na trenutak postali glavni likovi. Starije generacije pamte dane svoga djetinjstva, kada su im njihovi roditelji čitali priče. Kupovale su se prekrasno ilustrirane slikovnice i svaka je nova stranica budila maštu. U Solinu se djeci pruža prilika da osjete svu draž takvog odrastanja. Pa evo, izrasla je sasvim slučajno i zapravo iz potrebe kada sam rodila drugo dijete. Kada je dijete napunilo 4 godine, nekako sam postala svjesna da ga mogu odvesti negdje gdje može skakati po trampolinima, pogledati predstavu, eventualno upisati ga u nekakav sportski klub, ali da zapravo ne postoji mjesto ni u Splitu ni u okolici gdje dijete mogu odvesti da posluša priču. Znači nešto što se bazira više na zapravo ovom audio dijelu. Jer iako sam ja glumica i dugi niz godina radim u teatru i poštujem naravno stvari, cijenim jako takvu vrstu izražaja, ovo je nešto sasvim drugo upravo zato što je ogoljeno od svega. Znači nema ni dodatne glazbe, nema scenografije, nema svjetla, nema ničega. A zapravo, pored toga me još zanimalo na kakav način mogu napraviti da djeca što više upamte onoga što su čula. Tako da sam ja zapravo godinu dana razvijala samu formu u kojoj će se to dalje odvijati, znači bajkaonica, radeći jedan put tjedno volonterski u biblioteci Marko Marulić u Splitu. Krenulo je od toga da je to bila stroga forma gdje su oni s jedne strane, ja s druge, ja pričam, oni slušaju. Pomalo sam odlučila da ću djecu uključivati u samu izvedbu. Tako da je zapravo nastala bajkaonica i svega toga koja je zapravo pričanje bajki s interaktivnim uključivanjem, znači, publike, odnosno djece, u sam proces pričanja. Ovo je najbolji način da se kod djece potakne želja za stvaralaštvom i pravilnom socijalizacijom. Nije zanemarivo spomenuti da i roditelji uživaju gledajući svoje dijete kako sudjeluje u ovom kreativnom radu. Puno je naslova obrađeno, tu već sigurno negdje oko 40-ak bajki je obrađeno i interpretirano na ovaj način. Nebrojeno djece koja su to odslušala. I zapravo ono što je meni drago, što je dosta, pogotovo ovdje u Solinu, djeca koja su dolazila ovdje i roditelja kasnije postalo zainteresirano zapravo da im se djeca iskušaju u nekakvoj vrsti tog scenskog izražaja, što naravno stvar da me veseli s obzirom da već ovdje ima, evo sad će biti 3. godina, znači držim i dramski studio, tijekom cijele godine on traje. I tako da se nekako dobro, sretne okolnosti su se podudarile. Ponovno kažem, po ne znam koji put, jako zahvaljujem gospodinu Špiru Žičiću koji je prepoznao ovo i
zapravo evo njegovim blagoslovom ovo već egzistira dugi niz ovdje godina na Gospinom otoku. Sama sam izabrala i lokaciju i sve i zapravo se dogodilo da je bio pun pogodak. Novi mediji donijeli su za sobom zanimljive vrste doživljaja. Dobro je prihvatiti ih, ali je svakako dobro pročitati bajku. Nisu to zaboravili mnogi roditelji, a ni glumica Andrijana Vicković, koji pamte dane svog odrastanja na radost silne znatiželje koja se krije iza veselog dječjeg lica. U dvorani Alkarskih dvora u Sinju održana je sjednica gospodarskog savjeta dekana Agronomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. U dvorani Alkarskih dvora održana je sjednica gospodarskog savjeta dekana Agronomskog fakulteta Zagreb. Uz profesore s Agronomskog fakulteta u Zagrebu i prodekane skupu su nazočili predstavnici lokalne vlasti, lokalni proizvođači hrane i mnogi drugi. Kako nas je izvijestio član gospodarskog savjeta i domaćin sinjskog skupa, diplomirani inženjer Ivo Delonga, održana je redovita sjednica gospodarskog savjeta nakon koje su članovi savjeta obišli Crkvu čudotvorne Gospe Sinjske, Franjevački muzej i Muzej Sinjske alke. Potom je održan okrugli stol koji je bio otvoren za javnost. Uz Ivu Delongu, moderatori na okruglom stolu bili su dekan Agronomskog fakulteta u Zagrebu, profesor doktor znanosti Zoran Grgić i gradonačelnica Sinja Kristina Križanac. Teme su bile široke, od ruralnog razvoja, agromenadžmenta, proizvodnje voća i povrća, proizvodnja mlijeka i mliječnih proizvoda te proizvodnja mesa i mesnih prerađevina. Bilo je vrlo zanimljivo tijekom 2,5 sata. Okupljene je uglavnom zanimalo što radi gospodarski savjet, što smo im i objasnili. Također smo im i objasnili kako je ovaj današnji skup prošireni dio gospodarskog savjeta, gdje su dekan i znanstvenici čuli što sve smeta u današnjoj politici prema poljoprivredi. Delonga ističe kako je na okruglom stolu zaključeno kako će gospodarski savjet pokušati pomoći u rješavanju problema s kojima se susreću poljoprivrednici. Zaključeno je da gospodarski savjet dekana zajedno sa dekanom i Hrvatskim agronomskom komorom pritišće Ministarstvo poljoprivrede i Vladu Republike Hrvatske da ih moramo upoznati sa problemima proizvođača i prerađivača iz cijele Hrvatske. Mi možemo savjetodavno kazati i utjecati, ali zna se tko donosi političke odluke, kazao je Delonga, te se zahvalio Viteškom alkarskom društvu, gradonačelnici Sinja Kristini Križanac, te svima koji su na bilo koji način pomogli održavanju ovog skupa u Sinju. I za sam kraj vijesti prisjetimo se važnijih tema dana. USKOK odbacio kaznenu prijavu podnesenu protiv čelnika Mosta, potpredsjednika tehničke vlade i bivšeg gradonačelnika Metkovića Bože Petrova. U gradu Visu i u Viškom akvatoriju u prisustvu visokih dužnosnika svečano obilježena 150. obljetnica Viškog boja. Sinoć svečano uz vatromet otvoreno 6. kvalifikacijsko međunarodno nadmetanje u ribolovu na velike trofeje Big Game Komiža 2016. Općinski sud u Splitu donio presudu po kojoj je Jure Šundov dužan gradskoj tvrtki Čistoća vratiti 62.500 kuna. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima televizije Jadran za danas. Ostanite uz naš program i do sutra. Lijep pozdrav!